Unutra je sastav tog otpada je različit, od medicinskih otpada, od komunalnog otpada, dakle, niz, od baterija, dakle, niz elemenata koji mogu s vremenom dovesti dotle da, do samozapaljenja, međusobnim miješanjem određenih substanci ili truljenjem samog otpada, uglavnom može doći do samozapaljenja. S druge strane, kao što je načelnik stožera rekao, postoji mogućnost zapaljenja i ne samo u slučaju samozapaljenja, nego i namjernog izazivanja požara. Ne znate sami danas kakvi ljudi, što sve ljudima padne na pamet i u tom smislu može doći do velike katastrofe slične kao što se desilo i u Osijeku. Naime, te bale imaju, mogu izazvati tri vrste ugroze. Dakle, prva ugroza je požar, bez obzira da li on bio kao samozapaljenje ili usred vanjskog poticaja. Drugo je oticanje opasnih i štetnih tvari u zemlju i vodu, odnosno područje, iz razloga što na tom području postoji već dugi niz godina su bale prisutne i usred utjecaja vremenskih uvjeta raznih, dolazi do ispiranja, truljenja, raspadanja određenih substanci koje se tu nalaze i one se mogu, znači, uslijed vremenskih prilika odlaziti u odnosno područje. I treća još mogućnost zagađenja koja je prisutna sa tim balama je ta da su podzemne vode poprilično visoke. Dakle, u slučaju padanja kiša nekoliko dana može doći do podizanja nivoa podzemnih voda iznad razine tla. Morate prići tome, a u takvom slučaju se vidi da nema adekvatne zaštite za vatrogasce prilikom gašenja. S obzirom na smjer intenzitet vjetra i atmosfere koje će biti, ne da Bože, takvom okruženju u tom momentu, teško je ga ne predvidjeti da će se neki vatrogasac ozlijediti ili, ne da Bože, smrtno stradati. Prisutom nekog zaštitara, ja znam da je to skupo, ali prve reakcije u prvim minutama nama dozvoljava da možemo nešto pušiti raditi. Međutim, kada to se zahukta, vidite iz ovih nekih drugih primjera, da to traje satima. Mi počeni iskustvom, ne, opet se vraćam malo u povijest, mi smo imali u zadnje 10 godine imali ste preko 50 požara na području županije deponija, što manje što već. Povući ćemo sve cisterne i vatrogasce iz lokalnih općina i cijele županije. To je vatrogasno normalno. Ako treba, i ovdje su razmišljali od naše kolege u Osijeku da li podići helikoptere ili kanadere radi vode da to se što prije ugasi, da ne prijeti stanovništvu. Međutim, neke okolnosti tamo nisu dozvoljene. Jedne od toga da nemaju blizinu neko jezero koje bi to moglo se puniti kanadere i daje traktore. Mi to imamo, ali ne idemo tako daleko. Jednostavno zdravljem i sigurnošću građana grada Varaždina. Moja dužnost kao načelnika stožera poduzeti sve što se može u mojoj moći da i obavijestim na neki način našu javnost, ali da pokušamo napraviti sve što možemo da se do ovakve tragedije ne dogodi. Mi ćemo to i pokušati, ali znate sami da je cijela ta priča oko Brezja predugo traje, da je teško kontrolirati uvjete oko nje, to nije ni klasična deponija i ja jednostavno ovim putem pozivam, doslovno pozivam sve od župana, gradonačelnika, od svih aktera u ovoj situaciji da to jednostavno privedu kraju, da sjednu zajedno, da riješe taj problem koji mori i muči građani grada Varaždina, ne daj Bože da se dogodi Osijek. Nekakve zakonodavno imaju probleme, ne možete vi staviti nekome na dimnjak mjerač, jer jednostavno zakon to ne dozvoljava na taj način. Znači nije zrak toliko loš koliko se priča. Naravno da ima nekakvih pikova kad se neke stvari dešavaju, ima više mirisa možda nekad nego koji nam smetaju i na tome bi trebalo raditi, znači da ti izvori neutraliziraju svoje mirise, da to postoje tehnologije, znači da nije toliko zrak loš u smislu kvalitete nego u smislu da nam smrdi zrak i to je ono, nažalost, ono na čemu treba i možda i više poraditi što se toga tiče.